Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Do sada nisam objavila niti jedan recept s kruškama, pa evo odličnog brzog kolača s ovim voćem. Vrlo je jednostavan, a istovremeno izdašnog i sočnog okusa te predivnog mirisa kojem je nemoguće odoljeti. U većoj posudi razbit ćemo 4 jaja, i kratko ih umutiti mikserom. Ulit ću 150 ml ulja, isto toliko vode i opet sve kratko miksati. U drugu posudu sipamo 250 g glatkog brašna, 1 prašak za pecivo, 200 g šećera i 1 vanilin šećer. Sve ćemo ručno izmiješati. Ovu smjesu zatim treba odjednom isipati u posudu s jajima, uljem i vodom te izmiksati da se sastojci dobro povežu. Dobivena smjesa bit će tekuća. Za kolač sam pripremila kilogram opranih krušaka koje ću oguliti, prerezati na pola i očistiti od koštica. Kruške zatim režemo na kockice. Po njima ćemo posuti žličicu cimeta i sve dobro izmiješati. Protvan dimenzija 33 x 19 cm treba namastiti i pobrašniti. Smjesu od biskvita ću izliti u protvan pa po njoj posipati narezane kruške. Po potrebi komadiće voća koji previše vire možete malo ugurati u smjesu biskvita. Sve pečemo u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 40 minuta. Kolač ostavljamo da se ohladi, a zatim ćemo ga narezati i posuti sa šećerom u prahu. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!